Ako je danas govorimo o HIV-u kao stanju, odnosno o jednoj hroničnoj bolesti sa kojom se može živjeti. Upravo zbog te stigme i same diskriminacije u kompletnom društvu, čak se dešava da osoba koja sazna za svoj HIV status, čak bira da ne prihvati liječenje i onda nam se tu negdje gubi u sistemu. Što je jako porazno, jel tako, čuti da zbog nečije riječi ili djela ili kako već, ali kako god, jedna osoba, pacijent ili odbija liječenje koje naravno Crna Gora besplatno pruža. Ljudi koji osuđuju ljude koji imaju HIV infekciju, toliko da se ti ljudi koji su pogođeni HIV-om odlučuju da ne uzimaju terapiju, tom svojom osudom njih potencijalno osuđuju na smrt. Zbog toga što ako se HIV infekcija tretira, to je onda stanje sa kojim se nesmetano živi do kraja života. Danas zaista možemo da kažemo da ljudi sa HIV-om žive i stare kao i zdravi građani.